Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Moj oproštaj od Seherlika. Neka moja razmišljanja o njenom liku. Jamanovo jedinoj ženi. Seher je bila kontroverzna povelja za mnoge gledatelje. Za mene je ona bila sve u ovoj seriji. Seriju sam počela da gledam zahvaljujući Seher. Istopila sam se od nje. Njene dobroti, njene nevinosti, njene čistoći. Zajedno sa njenom tvrdoglavošću. U teškim vremenima. Bila je najslađa stvar u seriji. Mnogo me boli, znam kad kažete da je to samo lik. To je samo serija. Ali Seher je imala samo 23 godine. Do 21. i 22. godine živjela je u toplom domu sa ocem. Nije učila, nije radila. Vjerovatno je više voljela da se brine o njenom bolesnom ocu. Zbog njene dobrote i ljubavi prema njemu. Majka joj je umrla na porođaju. Seher je ostala bez sestri. A zatim i oca. U tatku u kratkom vremenu. Ostala je sama u velikoj i opasnom svijetu. Dok je bila tako naivna i još nije spremna bila za stvarni život, djevojka koja treba zaštititi i skloniti, koja je samo tražila sklonište. Jusuf je jedini koji joj pružio ljubav, a ona mu je jedina pružila toplinu i pravu ljubav. I to je bilo Jamanovo otvaranje da se poveže sa Seher, dok se on nije ludo zaljubio u nju. Ona je postala za njega najdragocijenija osoba, a on je postao najdraža osoba za nju. Bila je to prava ljubav. Prvo se borila kao lavica za Jusufa. Svi smo je voljeli, a onda su je ljubav i teška iskustva kroz koja je prošla. Uvili, oslabili fizički i psihički. Mnogima, a pogotovo ženama, se to nije svidjelo. Ali sam shvatila, Seher je takva kakva jeste. Jaman je postao njen zaštitnik. Postala je njegova mala princeza, koju su uvijek štitile njegove snažne ruke. Seher prodre u Jamanovo srce i mijenja ga iz kraja u kraj. Napravila je veliko čudo, koje Jamanu niko nije bio niti će moći, zahvaljujući njoj. Jaman je postao šarmantni čovjek, čovjek iz snova, mnogo manje nasilan i pun ljubavi i obzirniji. Ova žena je jedina koja ga je uspjela pobijediti, da mu otkuca srce. Jamanovo najveće blago je Seher. Seher je najveći san bio da bude sa Jamanom i osnuju porodicu. Biti majka, živjeti u novom domu. Jedna djevojka je sveokupno htjela dobar život. Nakon sve patnje kroz koju je prošla, imala je puno snova. Seher se svijet nije smijao jednom kada se zaljubila u Jamana. Sudbina joj je bila osuđena na propast. Seher, ti si bila fascinantan, nevjerovatan lik. Tvoja misija je bila dati Jamanu ljubav, promijeniti ga. I vjerovatno si završila svoju ulogu u svijetu. Rođena si za Jamana. Težak je bio tvoj porod. Umrla ti je majka. Preživjela si jer si imala sudbinu da daš svoju svjetlost. Svoju čistoću ovom svijetu, a posebno Jamanu. Ne znam šta će biti sa Jamanom poslije tvoje smrti. To nikako ne mogu zamisliti. Pravi Jaman ne bi mogao živjeti bez tebe, pa makar morao živjeti fizički. Nijedna druga žena ne može zaustaviti tvoje mjesto ili zauzeti tvoje mjesto. Anđele preljepi, hvala ti za ono što si bila. Veliki pozdrav.